Bog svima! Ja sam Ana, voditeljica sam bloga Knjige su moj svijet. Prije nekog vremena došla sam na ideju da bi bilo zgodno otvoriti YouTube kanal. Naravno, u Hrvatskoj postoji youtuberice koje izvrsno rade svoj posao i nisam baš vidjela poantu dodavati nešto staro već postojećoj grupi. U međuvremenu su se neke stvari promijenile. Napravila sam jedan knjiški osvrt za jednu izdavačku kuću. To mi se dosta svidjelo. Bilo je zabavno. I kako se karantena zahuktala, tako se stvorio jedan thread rađanja video uradaka, čak i nekih grupnih, pa ste tako ovih dana mogli vidjeti video koji smo napravili kao knjiška zajednica blogera pod nazivom Dobaci knjigu. Razlozi zašto sam htjela pokrenuti nešto novo na postojeće staro je možda unos nekakve nove dinamike, ali i iskreno privatno, sasvim privatno. Voljela bih pokrenuti neki prostor u kojem bi možda više radila na svom usmenom izražavanju. Mislim da nikome nije lako stati pred kamerom i to je jedna vještina koja se na kraju krajeva i razvija. Tko zna, možda za 10, 15, 20 videa počnem manje zamuckivati, manje mijenjati narječja, manje zastekivati i manje koristiti jedne te iste riječi, kao što su izrazito, poprilično, sasvim i tako dalje. I tako dalje. S vremenom sam shvatila da zapravo postoji jedan recenzenski prostor na našem tržištu koji zapravo još uvijek nije razvijen, a vani je dosta popularan. To su takozvani spoiler osvrti. Znači o čemu se radi. Ja se uvijek kroz svoje recenzije i svoje osvrte trudim objasniti priču i dočarati svoj dojam neke knjige bez da zapravo previše toga otkrijem. To je isto vještina na kojoj sam dugo radila i poprilično sam zadovoljna. Ali često doista nije lako dočarati dojam neke knjige ako se ipak malo ne proprčka po nekim detaljima koji bi nekome ko nije čitao zapravo dosta pokvarili dojam. Stoga bi voljela da ovaj YouTube kanal postane mjesto u kojem ćete pronaći osvrte koji su svojevrstan hibrid između tradicionalnog osvrta i možda nekakve knjiške rasprave na pragu book klubova, knjiških klubova. Zbilja se veselim ovom projektu. Mislim da je nešto novo, zanimljivo, da ću vam nekakav dodatni sadržaj na mom vlastitom kanalu i nadam se da ćemo se kroz raspravu i mi međusobno više povezati. Eto ga, to je otprilike to. Toliko od mene. Barem ovaj prvi put. Sljedeći put se vidimo u nekakvom knjiškom osvrtu. Naravno, ne znači da ću na YouTube kanalu raditi samo recenzije. Naći će se tu pokaja top lista, nekakav listakl, možda čak i dam prostora tim nesretnim DNF osvrtima, znači dojmovima o knjigama koje zapravo nisam dovršila. Toliko od mene, to je to za sad. Vidimo se sljedeći put. Pok!